Scorrono fiumi di sangue e di lacrime. Non si tratta solo di un'operazione militare, ma di guerra che semina morte, distruzione e miseria. Questa presenza dei due cardinali lì è la presenza non solo del Papa, ma di tutto il popolo cristiano che vuole avvicinarsi e dire: la guerra è una pazzia, fermatevi per favore. Guardate questa crudeltà. Dragi papini prijatelji, sve vas srdačno pozdravljam u ime križara i svih onih koji su doprinijeli ostvarenju ovogodišnje proslave 9. papina dana Pape Franje. Nije lako opisati zahvalnost koju osjećam prema blaženom Ivanu Mercu, duhovnom utemeljitelju križarske organizacije,
i mom duhovnom uzoru, što nam je svima ostavio u nasljeđe ovu prekrasnu proslavu Papina dana. Sam blaženi Ivan nam je ustvrdio da je Papa živi Krist na zemlji. Kako se ravnati u svom životu kada u životu tražim odgovor kako dalje? Ili kako se postaviti prema određenim izazovima? Osobno se okrenem Svetom pismu, ali još i češće smjernici koju nam upućuje Sveti Otac. U njemu i po njegovu primjeru se riječi Svetoga pisma aktualiziraju u današnje vrijeme. Hrvati vole Papu. Od stoljeća 7. neraskidiva je veza našeg naroda sa Svetom Stolicom i ona je s vremenom uvijek dodatno osnaživana. Pape su nas čuvali i privodili bliže vjerskim visinama, a narod je na to uvijek uzvraćao još većom spremnošću branjenja vjere. Proslavom Papina dana Hrvati su jedinstveni u svijetu, a time još više osnažujemo vezu s Papom. Na to trebamo biti ponosni, ali trebamo biti i odgovorni u njezi i rasplamsavanju te ljubavi u budućim generacijama. Papa nam je blizak, naš prijatelj. Papa je onaj s kojim se smijemo, s kojim se šalimo, možda pričamo i viceve. Za jednu od proslava Papina dana u školi zapitali smo kako bi izgledao jedan dan koji bismo bili u mogućnosti provesti s našim prijateljem Franjom. Uvjeren sam da s Papom nikad nije dosadno, pa bi takav dan sigurno bio izuzetno uzbudljiv i dinamičan. Vjerujem da bismo u tom danu po Papinom primjeru naučili biti primjer drugima, da se i na nama može ogledati kako ljubimo svoju braću. Milosrđe, siromaštvo, život na rubu, bliskost prema bližnjemu, ljubav prema životu, upoznavanje svoje nutrine, praštanje, prihvaćanje spram odbacivanja. Samo su neke od Papinih smjernica koje valja osjetiti i na čije nakane smo pozvani moliti. I nemojmo zaboraviti moliti. Mi smo potrebiti gledati u uzore, u njihovo vodstvo, a da bi oni u tome dostojanstveno ustrajali, itekako su potrebni naše molitve. Nek nam ustraje naš Papa Franjo, Gospodin ga je odabrao za apostola naših dana i nama ga je povjerio baš tako kakav jest, te kakav nam treba u ovim vremenima. Nek ga poživi da bude naš dobri pastir i spretni kormila, naš vođa Franjo. Bog živi. Dragi križari, dragi prijatelji, sve vas od srca pozdravljam i blagoslivljam sa našim pozdravom Bog živi, spominjući se danas na poseban način Papinog dana. Odmah na početku volio bih reći da ovo nije stručno predavanje na određenu temu. Ovo je ponajprije jedno kratko izlaganje, jedno svjedočanstvo kroz nekoliko mojih osobnih misli koje su mi se evo nametnule dok govorimo o današnjem spomenu. I volio bih da zajedno i kroz ove moje riječi ponovimo svatko sebi što čini Papin dan posebnim. Zašto je on važan? I evo, ako i jedna rečenica od ovog što ću ja večeras izgovoriti, ili barem jedna misao nekome pomogne u toj svijesti, zahvalni smo Gospodinu na tome daru. Želja mi je večeras podijeliti s vama dvije stvari, iznijeti
Najvažniji aspekt spomena papinog dana, ono što je i temelj i cilj, a onda ukratko predstaviti neke od činjenica koje su meni osobno kao svećeniku poziv da taj aspekt postane dio mog života, postane važan dio mog života. I na posljetku volio bih da taj aspekt postane dio života svakoga od vas, kao vjernika koji smo okupljeni oko našeg rimskog svjetionika, oko svetog oca Franje. Spomen papinog dana bi trebao potaknuti svijest na molitvu za svetog oca. To je primarni cilj kojega mi nikako ne smijemo izgubiti iz vida. Predstaviti svetog oca svijetu i mladima je plemenita i dobra nakana, hvale vrijedna nakana. Pokazati što papa čini i usudim se reći osvijetliti kontekst u kojem on djeluje, ono oko čega se on trudi, iznijeti i opisati njegov život, njegove riječi, iznositi njegove poruke i njegovu viziju crkve i svijeta je jako važno. Međutim, smatram da bi u temelju svih tih naših želja i pothvata trebala biti molitva. Zašto moliti za Svetog Oca? Možda bi nam prve stvari pale na pamet kao na primjer razne njegove aktivnosti, njegova nastojanja, možda njegova starija dob, poteškoće koje ima u vođenju crkve, molitva za njegovo zdravstveno stanje kako bi vršio svoju službu. Ali ono što meni prvo dolazi kad se pitam o molitvi za Svetog Oca je zapravo činjenica da Gospodin Isus moli za Petra. Sin Božji moli za svog učenika kojemu je dao ogromno povjerenje i prvenstvo među apostolima. Dakle, mi moleći za Svetog Oca ujedinjujemo se sa Kristom koji moli na poseban način za Petra. Riječi Svetog Pisma, evo iz Evanđelja po Luki, za nas su i potresne i ohrabrujuće. Nalazimo se u kontekstu posljednje večere, teških trenutaka koje prolazi zajednica apostola zajedno s Gospodinom, koji se sprema učiniti najveći čin ljubavi kroz najteži čin, kroz njegovu muku i smrt. I unatoč toj muci koja ga čeka, Isus ipak udaljuje svoj pogled unaprijed, ide iznad i ispred toga i svjedoči kako mu je posebno stalo do jedne misije, do jednog posebnog učenika, do jedne posebne zadaće koja je samo njemu povjerena i govori: Šimune, Šimune, evo Sotona zaiska da vas prorešeta kao pšenicu. Ali ja sam molio za tebe da ne malakše tvoja vjera. Pa kad k sebi dođeš, učvrsti svoju braću. Dijelim s vama, dragi križari, baš taj Isusov način molitve za Petra, kojega bismo trebali slijediti i mi, posebno ovog dana, ali i u svim drugim danima. Moliti za Svetog Oca da ne malakše njegova vjera. Kad je takva molitva upućena Gospodinu, onda sve ostalo, svako nastojanje, svaka želja i poteškoća Svetog Oca dobro je utemeljena i dobiva svoju jasnoću baš u toj molitvi. Želio bih evo da molimo Gospodina kako nas On uči, da Petru naših dana ne malakše vjera. I tek onda na toj molitvi da gradimo i druge plemenite i dobročudne želje
koje će mu pomoći u izvršavanju njegovog jedinstvenog poslanja. Kako bi učvršćivao svoju braću u kontekstu crkve, onda i svakog od nas, danas u ovom svijetu Gospodin Bog je snagom Duha Svetoga izabrao prije 9 godina jednog nadbiskupa sa drugog kraja svijeta, što su njegove riječi upućene sa prozora u Vatikanu na dan predstavljanja. I sada dijelim s vama evo osobne stvari koje su mi na srcu kad promatram život i djelovanje Svetog Oca. Htio je gospodin Bergoglio, koji će znati vrlo direktno i jasno odgovoriti u početku tko je on. Na to pitanje on odgovara: ja sam grešnik. Što je pomalo čudan odgovor kad netko pita tko si ti. Ali odgovor koji njega itekako sjedinjuje s Petrom, koji stoji ispred Isusa, svjestan sebe, svjestan svoje grešnosti i moli Isusa da ode od njega, jer je grešan čovjek. Gospodin je znao tad za Isusa, gospodin je znao tad za Petra, gospodin zna i da je papa Franjo grešan čovjek, ali ga je htio baš takvog i baš sa drugog kraja svijeta. Njegovo je svojevrsno obraćenje meni jako drago, jer se veže uz blagdan svetog Mateja apostola, kada je Sveti Otac doživio u jednoj ispovjedi posebnu milost i posebni trenutak Isusovog blagog pogleda prema njemu, pogleda koji mijenja i pogleda koji poziva. I često je Sveti Otac govorio o tom iskustvu koje je njemu jako važno, ali toliko jednostavno, skromno i ponizno kada govori o tom susretu s Gospodinom. S tim pristupom naglaska na Božjem milosrđu i njegove ljubavi prema svakom čovjeku, Sveti Otac svjedoči ljepotu u univerzalnosti crkve. Ljepotu u tome da smo svi potrebni milosti i oprosta, što pokazuje na poseban način milosnom godinom Božjeg milosrđa. Upravo je to naglasak, nit, kao nit vodilja njegovog pontifikata. Smatram, i onda se samo nadovezuju drugi, jednako tako milosni i dragocjeni aspekti. Jasno nam kaže na početku svog pontifikata, otvarajući godinu Božjeg milosrđa. Kaže papa: i uvijek imamo potrebu razmatrati otajstvo milosrđa. Ono je izvor radosti, vedrine i mira. Ono je uvijek uvjet našega spasenja. Milosrđe, to je riječ koja objavljuje otajstvo Presvetoga Trojstva. Milosrđe, ono je posljednji i vrhovni čin kojim nam Bog dolazi u susret. Milosrđe, ono je temeljni zakon koji prebiva u srcu svake osobe. Kada gleda iskrenim očima brata kojeg susreće na životnom putu. I zaključuje: milosrđe, ono je put koji sjedinjuje Boga i čovjeka, jer otvara srce nadi da smo ljubljeni zauvijek, usprkos ograničenju zbog svoga grijeha. Siromašna crkva za siromašne priznavanje je Božjeg milosrđa, njegove providnosti. Otvorena crkva koja ide na rubove također je svjedočenje nužnosti obraćanja svakog čovjeka. Crkva koja priznaje greške, koja povija rane prošlosti, koja se pokazuje lijepom u ovom vremenu u kojem se nalazimo. Sve su to plodovi papinog rada i truda koji itekako ne prolaze bez poteškoća. Sa misijom da učvršćuje svoju braću,
Sveti Otac, a i svatko od nas, nije mogao ni sanjati poteškoće koje će zadesiti i crkvu i svijet u ovim proteklim godinama. A mnoge od njih traju još uvijek. Nekima se teško raspoznaje i kraj i rasplet. Tko je mogao misliti, na primjer, da će Sveti Otac obrede velikog tjedna slaviti gotovo sam, u ispražnjenom Rimu, daleko od naroda zbog pandemije koronavirusa? Ili tko je mogao pretpostaviti da će Sveti Otac u svim ovim godinama imati toliko veliku zadaću u promicanju mira među mnogim zaraćenim stranama? Od početka krize u Ukrajini pa sve do sadašnjih nevjerojatnih stradanja, zbog mnogih sukoba u Africi među njihovim narodima i plemenima, zbog raznih kriza u svijetu, pa sve do poteškoća uzrokovanih poplavama, potresima koje su zadesili između ostalih zemalja i Hrvatsku, problemi sa migrantima u posljednjih nekoliko godina. I uz sve to, previranja unutar crkve, poteškoće na koje nailazi, česte lažne optužbe, često pokazivanje nerazumijevanja, napadi i manipulacije medija, ideološke raspodjele itd. Sve nabrojano, ali i puno toga što nasljednik Svetog Petra u svojoj svakodnevici prolazi, dragi križari, dio je onoga što Sveti Otac Franjo nosi na svojim leđima, a nosi ogroman teret odgovornosti, ali i nužnost blizine koju on svjedoči u svim ovim situacijama kao jednostavan, blag i mudar pastir. S druge strane, unatoč svim tim poteškoćama kojih je Sveti Otac itekako svjestan, on je u tome svemu nevjerojatno snažan i nošen molitvama kojih je potreban. Bon pranzo e non dimenticatevi di pregare per me. Dobar tek i ne zaboravite moliti za mene. Riječi su koje odjekuju trgom Svetog Petra nakon svakog angelusa kojega ovdje u Rimu održi. Njegova želja je toliko jednostavna, ali je prva i najpotrebnija. I siguran sam da su mnogi baš kroz tu njegovu jednostavnost upoznali i snagu i ljepotu crkve, što je toliko nužno za današnjeg čovjeka, posebno za mlade. To je papa koji u nastupu, barem ovako uživo, kad ga se može vidjeti, koji ima tu milost, po mom nekako osobnom dojmu, kao da neprimjetno odnekud dolazi, čak se možda može učiniti malo i odsutan, ali kad počne svjedočiti, čini baš ono za što je i Isus za njega molio. Učvršćuje svoju braću. Učvršćuje svakog od nas. Njegov je glas spontan, iskren i specifičan, blag i dobronamjeran. U hodu je brz, ali pristupom oduševljava svojom prisutnošću i pristupačnošću. On postavlja i daje novi zamah crkvi. Sinodalni put koji započinje, tome je možda i najveći pokazatelj. Ta crkva, na čelu s papom Franjom, želi čuti, želi se približiti, promijeniti, suočiti se i hrabrije i jasnije svjedočiti radosnu vijest čovjeku. Svojim smislom za humor, svojom jednostavnom, ali dubokom i iskrenom pobožnošću, posebno prema blaženoj djevici Mariji i svetom Josipu, svojim riječima i svjedočanstvom poručuje nam kako je i njegov poziv kao pape
ipak prvenstveno povijest spasenja jedne vjerne duše. I on kao takav moli, ispovijeda se, trudi se, moli za oprost i potiče tako svakoga od nas da po njegovom primjeru živimo u današnjem svijetu. Baš ondje gdje se nalazimo i na što nas je Gospodin pozvao. Kroz sve ovo navedeno, ovdje baš pronalazim njegovu iskrenu želju, koju je toliko puta izrazio, posebno nama svećenicima. Živjeti poziv, koji god i gdje god on bio, znači živjeti poziv na svetost, na ljepotu života, koja ne isključuje poteškoće i negativnosti, nego unatoč svemu živjeti radost Evanđelja, slaveći i hvaleći Gospodina svjetlom vjere u zajedništvu sa svima onima, sa braćom i sestrama koje nam je Nebeski Otac stavio na naš put. I svoje pouzdanje staviti uvijek u onoga koji je vječno mlad, vječno dobar i vječno milosrdni Otac. I evo na kraju, kako je upit za ovo kratko svjedočanstvo na spomen papinog dana došao baš prije početka mojih duhovnih vježbi, volio bih pročitati za kraj nekoliko misli koje sam si zapisao, a ponovno uzeo u ruke prije nekoliko dana. Radi se o jednoj duhovnoj obnovi koju je Sveti Otac održao početkom lipnja 2016. godine u tri različite bazilike ovdje u Rimu. Pa smo onda cijeli taj dan doslovno išli iz bazilike u baziliku, gdje bi on onda dolazio i imao nagovore svećenicima i bogoslovima. I evo tada još kao bogoslov, između ostaloga, zapisao sam i ovo, pa želim podijeliti s vama nekoliko misli i poticaja. Kaže Sveti Otac: kako li će lijepo služiti Bogu onaj koji shvaća da mu je grijeh oprošten i koji zna da je uzvišen na najviše dostojanstvo od strane svog nebeskog Oca. Gospodin se ne umara opraštati nam grijehe, nego smo mi ti koji se umorimo tražiti ga oprost. O nama često ovisi hoće li se ljudi približiti Bogu. Ne boj se, ako treba i zaplakati pred likom Marije, jer tada Marijin pogled i zagovor liječe njezino tužno i potrebito dijete. Dragi prijatelji, dragi križari, ujedinimo se u Kristovu molitvu da bude učvršćena vjera nasljednika Svetog Petra. I neka svima nama taj svjetionik zasvjetli najjače baš onda kad je teško i kad mnoge stvari ne razumijemo. Bog živi i neka vas prati Boži blagoslov. Poštovani i dragi Sveti Oče Franjo, ovim putem želimo vam, Vaša svetosti, uputiti iskrenu i radosnu čestitku povodom 9. godišnjice vašega pontifikata u ime cijele križarske organizacije u Hrvatskoj. Obilježili smo ovaj posebni dan sudjelujući u euharistijskom slavlju koji je predvodio nadbiskup Monsignor Giorgio Lingua, apostolski nunci u Republici Hrvatskoj. Molili smo za vas, za vaše zdravlje i za sve poteškoće s kojima se susrećete, za vaše suradnike, ali također i za mir u cijelom svijetu. Osim toga, upravo smo poslušali predavanje velečasnog Matea Filipovića
povodom proslave Papina dana. Ovu godišnjicu proslavili smo također kroz niz aktivnosti i u mnogim školama diljem naše domovine. Vaša svetosti, želimo iskoristiti ovu priliku kako bismo vam izrekli našu zahvalu za sve što činite za Katoličku crkvu. Vjerujemo da će vam Bog sve to strostruko više vratiti. Uvijek ste u našim molitvama. Iako su okolnosti u kojima živimo vrlo izazovne, vjera je jedini put kojim moramo ići, kako bismo na tom putu činili dobro, slijedeći primjer koji nam je Isus Krist pokazao svojim životom. Hvala vam, vaša svetosti, što niste zaboravili druge, unatoč svim poteškoćama ovozemaljskoga života. Hvala što svjedočite nadu, radost i smisao života koji nam je dao Gospodin, unatoč svim iskušenjima i tužnim i teškim trenucima. Jednom ste rekli kako je lijepo i utješno znati da nas Isus ljubi i poznaje po imenu. Upravo je to naša misao vodilja da prebrodimo svaku zemaljsku poteškoću i tako se približimo vječnoj domovini. Hvala vam na svim vašim riječima ohrabrenja, utjehe i nade. Srdačno vas pozdravljamo uz tradicionalni pozdrav naše organizacije. Bog živi!